Tiger. What do you have that's new, Maddie? What did Branka bring you today? Djeca, to su djeca, puno djece ima koji pjevaju. Sad ću mi staviti CD. Wow. Čekaj, ovoga. Tata će pomoći. Koji je to? Ba. Mnoge stvari događaju se čudne, vidno spavam, a misli su mi budne. U tom svijetu svijetom samo njih. Do you want to dance to this, Maddie? Edlin, idemo dalje. Zagreb moj. Jupi. Idemo papati. Jel djeca pjevaju? Jako voli ovaj. Je. Lijepo pjevaju. Nice music, isn't it? It's nice of Branka to find that for you. Sviđa? Sviđa ti se? A ti ja ti naučim pjevati još to. Ne dižim neki glas, ne dižim neki glas. Evo. Ajde još malo. Ajde uzmi. Ajde uzmi, pokaži tati kaj si uzela. Ajde uzmi ovo žuto. Kaj je ovo? Evo pokaži tati. Aha, super, bravo. Tako je. Yum, Maddie, yum. Okay, bye bye.